2014. godina nije baš najbolje krenula za našeg Ivicu Kostelića. Nakon što je ostao bez Sljemena, koje ako ništa drugo je emotivno i psihičko punjenje za njega, zamjenski bormio u talijanskom zimovalištu s prvim veleslalom u ovoj godini još jednom je potvrdio da Ivici ne leži sjećan, a tek 24. mjesto možda nije rezultat loše forme, već mala greška u drugoj trci koja ga je koštala prevelikog zaostatka za vodećim. Još je ostalo manje od mjesec dana do zimskih olimpijskih igara u Sočiju. Ivićini rezultati možda nisu najbolji u ovom trenutku, ali kako je dosad pokazao da je najveći kada je to potrebno, vjerujemo u Kosteliće i gipsovo tempiranje forme za cilj koji su si zacrtali ove godine, a to je medalja sa zimskih olimpijskih igara. Nerazdvojeni iz utrke u utrku, hrvatska skijaška reprezentacija i VIP.